Vidim da je veliki interes i za hrvatske državljane koji su bili zatvoreni u Zambiji, u gradu Andoli, na Doli. Danas je sud odbacio optužnicu protiv hrvatskih državljana koji moraju u roku od 48 sati napustiti Republiku Zambiju. Napominjem da ovaj slučaj koji pratimo već od 7. prosinca prošle godine pa do sada, tijekom cijelog tog postupka, Hrvatska služba vanjskih poslova i veleposlanstvo u Pretoriju pružali smo konzularnu pomoć koju smo dužni ostvarivati za svakog hrvatskog državljanina, bez obzira gdje se nalazio i bez obzira što počinio. U svo ovo vrijeme ostvareni su brojni međunarodni kontakti, ne samo Ministarstva vanjskih poslova, nego i Ministarstva pravosuđa i uprave. Mi smo s ciljem boljeg informiranja sugovornika i naravno zalažući se za stanje hrvatskih državljana, razgovarali i sa ministrom vanjskih poslova Zambije Stanlijom Kakubom, šefom EU delegacije osobno u Lusaki, Jacekom Jankovskim, a ministarstvo Malenica je isto kontaktirao i sa ministrom pravosuđa Mulambom Hajmom kako bi dobio više informacija i naravno kako bi se tako informirao sugovornika. Također, ne samo naš konzularni djelatnik, nego i veleposlanik, gospodin Ante Cicvarić, posjetio je Zambiju i vlasti, zambijske vlasti na svim razinama. Također i s povjerenikom za zatvorski sustav, između ostaloga. O navedenom slučaju razgovaralo se i na najvišim razinama od New Yorka, Brisela, Ženeve, Lusaki i Pretorije. A ponovno, kažem, posjećam da je hrvatskim državljanima od prvoga dana pružana konzularna pomoć sukladno Bečkoj konvenciji o konzularnim odnosima.